Dobar dan, drage učenice i dragi učenici šestih razreda. Moje ime je Tomislav Petričević. Želim vam dobrodošlicu u današnjoj video lekciji koju ćemo učiti o koordinaciji i raditi vježbe s loptom za razvoj koordinacije ruku. Nakon današnjeg sata moći ćete prepoznati i izvoditi vježbe za razvoj koordinacije ruku. Nadam se da ćete vježbe koje ćete danas učiti koristiti i primjenjivati u svoje slobodno vrijeme. Idemo prvo vidjeti što je to zapravo koordinacija. Koordinacija je jedna od motoričkih sposobnosti, a definirana je kao sposobnost upravljanja pokretima cijeloga tijela ili dijelova tijela. Razvoj koordinacije započeo još tamo dok ste bili male bebe, kada ste pokušali izvesti jednostavne pokrete glavom lijevo-desno, ili kada ste pružali ruke za željenom igračkom. S vremenom ste bili u stanju izvoditi sve teže i složenije motoričke aktivnosti. Koordinacija sudjeluje u realizaciji svih tih gibanja, kako onih lakših, tako i onih težih. Utjecaj i važnost razvijene koordinacije dolazi do izražaja upravo u realizaciji složenih motoričkih aktivnosti i zbog toga možemo reći, odnosno kažemo da je koordinacija zapravo motorička inteligencija. Koordinacija je iznimno kompleksna motorička sposobnost i možemo podijeliti u više dimenzija ili više vrsta. Danas ćemo nabrojati samo neke od njih, kao što su koordinacija ruku, koordinacija nogu, koordinacija cijelog tijela i koordinacija u ritmu. Za potrebe današnjeg sata zadržat ćemo se samo na ovoj prvoj, koordinaciji ruku, jer reći ćemo da je koordinacija ruku sposobnost manipuliranja objektima rukama. Složite se sa mnom da je ova sposobnost izuzetno bitna za svakodnevni život, jer mnoge aktivnosti u svakodnevnom životu radimo manipulirajući objektima putem naših ruku. Kada govorimo o sportu, razvijenost ove vrste koordinacije jako je bitna u sportima gdje imamo manipulaciju sa nekakvim objektima, najčešće su to lopte. Pa je tako razvijenost ove vrste koordinacije jako bitna u košarci, rukometu, tenisu i odbojci. Na današnjem satu mi ćemo razvijati koordinaciju ruku putem vježbi sa loptom. Za današnje vježbe potrebna nam je sportska oprema, loptice za tenis ili rukomet ili bilo koja druga lopta koju možete naći kod svoje kuće i naravno koncentracija i upornost. Za razvoj koordinacije jako je bitan broj ponavljanja, stoga budite uporni, nemojte odustati. Idemo vježbati. Već smo rekli da ćemo za razvoj koordinacije ruku na današnjem satu koristiti vježbe s loptom, pa ćemo tako raditi vježbe bacanja, hvatanja i žongliranja. Sve ove vježbe koje budete radili, izvodite i desnom i lijevom rukom. Slijede nam video prikazi vježbi. Vaš zadatak je pogledati video prikaz, zaustaviti video i probati ponoviti vježbu. Vježbe su složene od jednostavnijih prema složenijim. Nastojte ove teže vježbe ponoviti barem 5, a lakše, odnosno manje složene, barem 10 puta u nizu bez greške. Prva vježba je odbijanje loptice od pod i hvatanje istom rukom, odnosno odbijanje loptice od pod i hvatanje suprotnom rukom. Napravite nekoliko ponavljanja s jednom, a zatim nekoliko ponavljanja sa drugom rukom. Iduća vježba, bacanje loptice, odnosno loptica u zrak, i hvatanje sa suprotnom rukom. Djevojčica radi jednom lopticom, a dječak sa dvije. Krug rukama, odnosno rukom oko bačene loptice i hvatanje. U ovoj vježbi je izuzetno bitna i brzina pokreta ruku. Djevojčica radi jednostavniji, a dječak složeniji zadatak. Bacanje loptice za leđa jednom rukom i hvatanje ispred sebe. Lopticu bacamo iza leđa prema gore, preko glave ili ramena i hvatamo ispred tijela. Pokret za 180, odnosno 360 stupnjeva nakon ispuštanja loptice i hvatanje.
Djevojčica radi okret za 180 stupnjeva i lopticu hvata svaki puta sa drugom rukom, a dječak radi okret za 360 stupnjeva i lopticu hvata sa istom rukom. Okret za 180, odnosno 360 stupnjeva nakon ispuštanja loptica i hvatanja. Iako dječak radi samo pola kruga, a djevojčica cijeli, njegov zadatak je ipak nešto teži zbog toga što se nakon okreta njemu loptice nalaze bočno s jedne i sa druge strane. Žongliranje s dvije loptice s dvije ruke i žongliranje s dvije loptice s jednom rukom. Žongliranje s tri loptice. Dvije loptice stavljamo u jednu ruku, a u drugu ruku stavljamo u jednu lopticu. Naizmjenično izbacujemo jednu po jednu lopticu u zrak i mijenjamo ruke. Bacanje loptice u zrak i hvatanje iza leđa i bacanje loptice u zrak iza leđa i hvatanje ispred tijela. Jako je bitno kod bacanja loptice iza leđa ostati uspravan, neći u preklon, inače će nas lopta pogoditi u leđa i neće doći do naših ruku. I za posljednju vježbu ostavili smo jedan mali izazov, kojemu je cilj povezati više zadataka u jednu cjelinu i izvršiti ih bez greške. Na početku smo rekli da će nam za današnje vježbe biti potrebna koncentracija i upornost, pa budite uporni i ne odustajte dok ne uspijete napraviti izazov bez greške. Sretno! Za sve one koji su danas vježbali, jedan veliki bravo! I na kraju, kako bi provjerili, odnosno kako bi se posjetili onoga što smo danas učili, ukucajte u svoje preglednike priloženu poveznicu ili jednostavno skenirajte QR kod koji će vas odvesti na kratki kviz. Do sljedeće video lekcije, sportski pozdrav!